vrlo sam ugodno iznenađen posjetom ovoj firmi TMT, GS-TMT, gdje je direktorica i vlasnica, gospođa Snježana, evo na neki način pružila priliku da upoznam što se ovdje sve radi i raduje me da ovakva ideja se ostvaruje ovdje u Srednjoj Bosni, na neki način otvarajući nadu rada i života i perspektive, a pogotovo tolikih ideja koje su ovdje ostvarive u ovoj firmi. Pa nadam se da ovaj pothod koji sam napravio bit će na neki način izazov i da razmišljamo o formaciji mladih generacija koje će moći doprinijeti stjecanjem znanja i ostvarivanjem svojeg života u ovoj zemlji. Danas smo imali posjetu uvaženog kardinala Puljića, kojeg smo upoznali sa proizvodnim procesima u našoj kompaniji, sa načinom obrazovanja i jako bi nam bilo drago da možemo ostvariti jednu zajedničku suradnju u obrazovanju sa Katoličkim školskim centrom iz Travnika i sa potrebama privrede, pogotovo GS-TMT-a. Cilj nam je da ovu suradnju kroz jedan projekt regionalnog challenge fonda ostvarimo, u kojoj bi Njemačka banka za obnovu i razvoj sufinancirala jedan takav projekt. Privreda je željna dobrog kadra, a mislim da dobar kadar može obezbijediti samo kvalitetno obrazovanje i mi ga, pored mješovite srednje škole u Travniku, želimo naći i u Katoličkom školskom centru, isto iz Travnika.